Hrebak, jeste li reformisti vi razlog zbog kojega je odgođeno glasanje o izmjenama zakona o sigurnosti prometa na cestama ili vaš je zastupnik kao i zastupnica reformista uputili amandman koji su zapravo identični oporbenima, tražite isto? Ne, dakle, nismo mi razlog, postoje određeni još razgovori ne unutar čak i vladajuće koalicije, nego i unutar određenih resora, unutar Ministarstva zdravstva, Ministarstva unutarnjih poslova, tako da oni te trebaju taj dio uskladiti. Nema to veze sa bilo kakvim oporbenim zahtjevima, nego jednostavno želi se zakona izvući ono što je najbolje. Dakle, tu je glavni srž probleme je u biti u tome da je policija s jedne strane nemoćna, jer događa se da vozači pod određenim sedativima imaju mogućnost upravljanja vozilima i počine teške prometne nesreće upravo pod tim utjecajem. S druge strane, liječnici ne žele preuzimati odgovornosti, tu ih isto treba s jedne strane razumjeti, i tu se sad pokušava napraviti jedan balans, koliko je meni poznato, dakle nema veze to s bilo kakvim amandmanima, nego jednostavno i s određenim razumijem ilažem. Pa čak potencijalno, vrlo vjerojatno i neko od svih zastupnika unutar kluba vladajuće stranke, jer ima isto tako i tamo liječnika koji isto nisu baš nesretni sa rješenjem zakona. Ali vjerujem da ćemo, kao što smo i do sad oko svih stvari napravili suglasje, da ćemo napraviti i oko ovoga, ali HSLS tu nema neki veliki problem. Sutra izborni sabor HDZ-a, program je uvrštena odrednica, koja kaže HDZ poštuje sve zajednice obiteljskog života, koja se temelja međusobno i ljubavi i prijatelju. Kako vam to djeluje, je to neki iskorak? Pa to mi djeluje, s jedne strane sam zadovoljan zbog toga, a s druge strane sam zabrinut zbog toga. S jedne strane sam zadovoljan zato što to je ono čemu i mi težimo, a zabrinut sam zbog toga što se i nama ulazi u neki prostor liberalni, ali na kraju krajeva, da se našalim, nemam nikakvih problema s tim, drago mi je ako su tako odlučili da idu u tom smjeru. U svakom slučaju, to je još jedan od dokaza zašto mi podržavamo ovakvu koaliciju, dakle, vladajuća stranka koja je centar pa prema desno, dakle, i liberalnog usmjerenja jednim dijelom, dakle, mi liberali i manjine. Mislim da je to savršeno za Hrvatsku, dakle, onako Hrvatsku kako mi u HSLS-u vidimo, dakle, liberalno-demokratsku zemlju sa snažno naglašenim upravo tim segmentom osobnih i građanskih sloboda. Ali je li to razmišljanje vrha HDZ-a i premijera Plenkovića, odnosno je li to razmišljanje stranačke baze HDZ-a? Ne znam čije je to razmišljanje, ako se je našlo, kao što kažete, u njihovim budućim smjernicama, ja to pozdravljam kao liberal, to je to. Mislite li da bi mogli imati HDZ problema na izborima zbog toga? Ne znam, evo, sve iznenadilo nekako da HDZ govori ljubavno. Ali ne vidim zašto bi to bilo iznenađenje, pa sve stranke sličnog smjera, pučke stranke u Europi idu tim smjerom. Ne vidim zašto bi to bilo čudno i drugačije za nas. Ja mislim da je to dobro i za Hrvatsku, i za HDZ, i za nas koji smo dio Europske unije. To su standardi Europske unije. Ne vidim što je tu toliko čudno. Dakle, da li trebamo da povećavati prava? Ne, ja mislim da su sva prava koja jesu na razini europskih standarda, čemu dodatno povećavati. Dakle, mi smo zemlja Europske unije. Europska unija, glavno geslo Europske unije, ujedinjenje u različitosti. Dakle, različitost se tolerira. Pa pogledajte samo u zadnjih 30 godina koliko su se upravo na toj različitosti dignula prava građanima koji su upravo različiti. Ali evo primjer ovog posvojenja od strane istospolnog para. Visoki upravni sud je rekao da mogu, a Ministarstvo rada i socijalne politike se prethodno žalilo za to. Znači, kada se žalio, sud je rekao može. Gledajte, to te birokratske zavrzlame uobičajene, ne po pitanju ove teme, nego po pitanju svih tema, su uvijek karakteristični jako za ovakvu našu birokraciju kako imamo. Ali ključno je da u nekakvom svjetonazorskom elementu mi pratimo sve one tekovine Europske unije. I to je ono meni važno zašto mi jesmo u Europskoj uniji, zašto je važno da Hrvatska bude u Europskoj uniji, upravo zato da imamo i standard ljudskih prava na razini Europske unije.